Andro Vlahušić utorak je održao konferenciju za novinare na kojoj je optužio gradski odbor HDZ-a za odluku koju je donijelo upravno vijeće Lučke uprave Dubrovnik u kojemu i sam sudjeluje. O poništenju predugovora za koncesiju putničkog terminala u Gružu u srpnju prošle godine. Vlahušić osim ove optužbe nije kazao ništa novo, a novinarima nije htio ni pokazati ni interpretirati rješenje Ministarstva pomorstva koje je držao u ruci. Po društvenim mrežama proširio se novi izazov, hashtag nošnja challenge, gdje ljubitelji nošnji svojim fotografijama u nošnjama izazivaju druge da naprave isto i na taj način promoviraju našu kulturnu baštinu. Posjetili smo kulturno-umjetničko društvo Marko Marojica u Župi koji su nam pokazali bogatstvo župske nošnje. Jučer je u Dubrovniku organiziran još jedan hitni medicinski prijevoz helikopterom kojim je maloljetno dijete prevezeno u KBC Split na liječenje. U nizu događaja u susret Svetom Vlahu u dvorani Ivana Pavla II. Održano je predstavljanje knjige Dubrovački libar Marka Uvodića Spličanina o festi Svetog Vlaha 1934. godine. Tradicionalnim grličanjem izvođača u crkvi Svetog Vlaha započela je višednevna humanitarna manifestacija Festa 2017. Dubrovnik. Nakon grličanja u kazalištu Marina Držića održana je festa od klapa na kojoj su nastupile klape Karaka, Kurenac, Staglin, Oštro, Cavtajke, Rikordu, Subrejenum, Linđo i Kaše.